Druga stvar je što imamo tri vrste kampanje. Dakle, imamo kampanju na početku kojoj je cilj da dođe do što više ljudi. Kako bi od toga dobili publike. Druga stvar, ta kampanja će pokazati ko na tržištu je zainteresiran za ono što taj klijent nudi, u kojoj razini, za koju ponudu. I treća varijanta, u retargetingu moramo poslati personaliziranu ponudu svakoj osobi, svakom segmentu kupaca na osnovu onoga što su oni pokazali interes. I na početku ključno je, dakle, ne možemo mi retargetirati ako nemamo koga retargetirati. Dakle, na početku se mora potrošiti novac da bi se jednostavno napunio Facebook algoritam, da bi se napunili pikseli, da bi se napunile baze, a onda od toga se može smanjivati i prodavati. I tu negdje roji, onaj return on investment, prvi mjesec će biti negativan, treći mjesec će biti puta 8.